Hi, I'm Dario, and in this video I'll show you how to make the most of table tennis scoreboard app I made for you. The application is currently available in English and Croatian, is completely free and without a single ad. I'll be speaking in Croatian, and for those who don't understand Croatian, I have prepared English subtitles that can be switched on. Iako su možda neki već vidjeli ovu aplikaciju na turnirima koje sam vodio, ovo je zapravo službeno puštanje u pogon još jedne četvrte stolnotenske aplikacije koju sam napravio za vas. Također, dvije nove su još u razvoju i njih ćete vidjeti tek u budućnosti, a ova koju ću upravo predstaviti kao i sve prijašnje i buduće ostaje potpuno besplatna za korištenje i to bez ijedne reklame. Sve za dobrobit stolnotenske zajednice. Aplikacija je iznimno jednostavna za korištenje i namijenjena je igračima svih razina, te je možete koristiti tokom treninga, a ili na službenim mečevima. Naravno, osim igrača mogu je koristiti i suci ili osobe koje vode turnire, lige ili prenose video mečeve live. Sve što vam treba je uređaj s pristupom internetu i web preglednik. Otvorite adresu semafor.stolni-tenis.hr i aplikacija će se dizajnom prilagoditi zaslonu na kojem ste ju otvorili. Nebitno je li to mobitel, tablet, kompjuter, TV ili projektor, svugdje radi kako treba. Semaforom možete upravljati preko zaslona na dodir, mišem ili tipkovnicom, tako da ga možete potpuno prilagoditi svojim potrebama. Preko AliExpressa sam za par eura kupio ovu malu Bluetooth tipkovnicu na baterije koja ima 3 tipke. Na pozadinu sam s obostranom ljepljivom trakom stavio magnet, tako da tu tipkovnicu mogu staviti sa strane na stol da nikome ne smeta tokom meča, a lako mi je dostupna nakon svakog poena, te ju mogu, kad mijenjamo strane, uzeti na drugu stranu stola. Takvu Bluetooth tipkovnicu možete povezati na bilo koji uređaj koji vam je dostupan u dvorani. Na primjer, kod mene je to u ovom slučaju ovaj veliki TV, ali isto tako mogu je povezati i sa svojim mobitelom koji stavim negdje sa strane na stol i preko ove male tipkovnice i mobitela upravljate semaforom. Ne morate nužno imati tipkovnicu, dosta je i samo mobitel ili tablet. Jedan klik po poenu na touchscreen i to je to. Ovu aplikaciju redovito koristim za trening mečeve, jer ne samo da mi olakšava brojanje i određivanje tko treba servirati, već mi najviše pomaže za statistiku. Poslije svakog seta ili na kraju meča mogu vidjeti koliko sam poena osvojio na svoj servis, koliko kod prijema, kolika je bila najveća prednost, najviše osvojenih poena za redom i sl. Ako se koristi opcija prijave u aplikaciju, onda će se svi mečevi evidentirati uz taj profil i bilo kad možete pogledati tijek meča koji ste nekad prije odigrali. Meč može biti pojedinačni ili u paru, a može se evidentirati i momčadski rezultat ako se radi o momčadskoj utakmici.
Pravila će odmah na početku biti postavljena prema standardnoj igri do 11 osvojenih poena s maksimalno 5 setova, odnosno tko prvi dobije 3 seta, gdje svaki igrač servira 2 puta. Ako želite, možete to promijeniti tako da kako god vama odgovara. Možete staviti da se igra do 21 poen, a da svatko servira 5 puta. Pravila se mogu odnositi na sve setove jednako, ali možete recimo napraviti iznimku samo za odlučujući set ako do njega dođe. Postoje određena natjecanja gdje se igra standardno do 11 i svako servira 2 puta u prva 4 seta, a ako rezultat bude 2-2 u setovima, igra se odlučujući 5. set, onda se igra do 6 poena bez razlike, odnosno tko prvi dođe do 6 je pobjednik, te svatko servira samo jedno. Uglavnom, s ovim možete prilagoditi pravila kako god želite. Recimo vidim da dosta natjecanja u zadnje vrijeme ukida igranje na razliku, tako da se u jednom setu može odigrati maksimalno 21 poen, odnosno set može završiti 11-10. To ovdje također određujete. Ako želite na semaforu pokazati boju dresa igrača, i to možete u postavkama odrediti i postaviti. Ako koristite tipkovnicu umjesto touch screena ili miša, u postavkama si možete kratice prilagoditi kako vama odgovara. Defaultno će postavke biti podešene kako vjerojatno najbolje odgovara tipkovnici na računalu. Ja sam si na ovoj maloj tipkovnici prilagodio tako da s krajnje desnom tipkom i krajnje lijevom dodajem poene igračima. Ako stisnem srednju tipku, dobijem korekciju rezultata, gdje onda ponovno s krajnje desnom i lijevom tipkom oduzimam poene igračima, dok ponovno ne stisnem gumb za korekciju. Na ovoj tipkovnici imam i gumb za pojačavanje i smanjivanje, ali ujedno se može i pritisnuti, to je bilo mute, ali sam ja složio da klikom na taj gumb zamijenim pozicije igrača. Uglavnom, sami si možete postaviti kako god vama najbolje odgovara. Ako aplikaciju koristite za službene mečeve, korisna funkcionalnost je da možete evidentirati žute i žuto-crvene kartone. Također, ako igrač zove timeout, na ekranu se jasno vidi koliko mu je vremena još ostalo. Isto tako, u odmoru između setova ne samo da se prikazuje statistika upravo od igranog seta, nego se i odbrojava 60 sekundi koliko igrači imaju za odmor. Često se događa da se u igri parova, a i suci znaju pogubiti tko treba kome servirati. Kod korištenja ove aplikacije do toga ne dolazi, jer u svakom trenutku vidi tko kome servira. Možete za svaki set odrediti koji od igrača je krenuo servirati i kome servira, te se dalje do kraja seta ne morate brinuti o tome, već jasno vidite tko servira kome. Pokušao sam s ovim stolnoteniskim semaforom pokriti sva pravila i omogućiti da možete ovu aplikaciju koristiti u svim okolnostima. Za kraj sam ostavio možda i najbitniju funkcionalnost. Radi se o streamu rezultata na bilo koji uređaj, bilo gdje u svijetu u realnom vremenu. Recimo, imate meč u dvorani, sudac sjedi za stolom i vrti onaj mali semafor koji dosta ljudi iz publike ne vidi, ali imate u dvorani recimo veliki TV ili projektor. Uzmete jedan mobitel, otvorite aplikaciju, podesite postavke meča,
postavite da želite omogućiti dijeljenje meča na druge uređaje i počnete unositi rezultat. Dok je na TV-u ili projektoru dovoljno samo otvoriti u pregledniku URL koji ste dobili od aplikacije. Tako će svi u dvorani na velikom ekranu vidjeti rezultat i ne samo to, vidjet će i statistiku nakon svakog seta ili meča. Dobili ste zapravo potpuno profesionalni semafor za službene mečeve. Osim da dijelite samo na ekrane u dvorani gdje se igra meč, ako utakmicu prenosite live preko YouTube-a ili neke druge društvene mreže, možete svojim gledateljima podijeliti URL na semafor da također mogu pratiti rezultat uživo. Semaforom upravljate s jednog uređaja, a link za dijeljenje možete dati tisućama korisnika koji mogu gledati semafor, ali ne i uređivati rezultat. Često se zna desiti da se priključim na Facebook Live nekog momčadskog meča i onda je kamera postavljena tako da se ne vidi onaj mali semafor koji sudac okreće, ali čak i ako se dobro vidi, opet najčešće ne znaš koji je ukupni momčadski rezultat. Ovako podijelite URL semafora i svi vaši online gledatelji vide rezultat, a i ostalu statistiku. To je bilo to što se tiče predstavljanja ove nove aplikacije. Pokušao sam pokriti sve mogućnosti, ali isprobajte ju i javite ako imate još kakve prijedloge za poboljšanja. Kao što sam rekao u uvodu, ovo je 4. besplatna stontenska aplikacija, a još su 2 u razvoju, tako da kako ne bi propustili neke od sljedećih videa, nove aplikacije, recenzije opreme ili ostale stvari vezane za stolni tenis, pretplatite se na kanal, ali također lajkajte i šerajte video. Do sljedećeg puta, uživajte u pinganju.